Dobrodošli, dragi naši gledatelji. Evo nas u prvoj emisiji Kulhura u ovoj godini. Tema emisije je novi novozagrebački musical Teško je biti penzioner, čiji je autor glazbe i stihova Aleksandar Kačurov, a izvode ga članice Viz Danica iz Velike Gorice. Svakako treba istaknuti kako je ovo glazbeno djelo i prije same premijere pobudilo veliki interes kako publike Velike Gorice, a isto tako i grada Zagreba. O mjuziklu se blagonaklono izjašnjavaju kritičari prema dosad dostupnim videoklipovima na platformi YouTube-a. Ova emisija je snimljena lani, sredinom jeseni, pred očekivanu premijeru koja se trebala održati u Pučkom otvorenom učilištu Velika Gorica početkom prosinca prošle godine, no zbog poznatih razloga, nažalost, ista je odgođena do daljnjega. Kako više nema razloga čekati sa ovom našom reportažom, tko zna kada će sve ovo prestati? Mi smo je odlučili objaviti kako bi široj publici pružili šarolike informacije o samom autoru, ali i pokazali članice Viz Danica kako uživaju u pjesmi, druženju i glumi u parku spontano opuštene. Odlično. Gospodine Kačurov, dobrodošli u našu ETV emisiju Kultura kroz koju pratimo kulturna događanja Novog Zagreba. Hvala vam puno. Moramo priznati našim gledateljima kako nam je trebalo podosta vremena upornosti i strpljenja kako bi vas uspjeli napokon ugostiti. Naime, mnoge naše dogovore priječile su mnoge vaše obaveze. Znalo se dogoditi, kada smo ugovorili termin i sve pripremili, iznenada je uslijedio neki od vaših neodgodivih angažmana i osujetio naš dogovor. No, sada smo tu i ne idemo vas. Ne idem nikuda. Dobro, evo. Prezime Kačurov poznato je diljem cijelog grada Zagreba, naravno i šire, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom. A kako doznajemo, sve je krenulo od vašeg djeda Ivana Kačurova. Gospodin Ivan Kačurov cijeli je svoj životni vijek posvetio njegovanju i očuvanju tradicije folklorne baštine i izvornih običaja.
U 60 godina umjetničkog djelovanja osnovao je više desetaka folklornih skupina i glazbenih sastava, a zahvaljujući njegovoj neiscrpnoj energiji i ljubavi prema glazbi, generacije i generacije mladih ljudi postali su zaljubljenici u glazbu. Vodio je više stotina kulturnih društava, folklornih i glazbenih, na području grada Zagreba i okolice. Sa takvim backgroundom, koji može biti teret i obaveza, ali i predivan motiv, postreh i izazov. Pa evo, prvenstveno vam se želim zahvaliti što ste me ugostili u vašu emisiju, pozdraviti sve pratitelje i pretplatnike vašeg kanala Rotor. I prvenstveno vam čestitati na vašem, znači, cjelokupnom radu što godinama, dakle, ovako prekrasno pratite, unatoč i ovim teškim vremenima, znači, sve događaje vezane uz Novi Zagreb. Pa evo, ovo što ste bili rekli za djeda je potpuno istina, znači, on je bio glazbenik, mislim da ga stvarno dosta ljudi je u stvari poznavalo, ostavio je definitivno jedan neizbrisiv trag, znači u kulturi, u glazbenoj kulturi tu kod nas, znači u Zagrebu i okolici, a i s druge strane vodio je, evo i sami ste rekli, dosta zborova, čak niti nisam znao da ih je bilo toliko puno, ali uglavnom gostovao je sa raznim ansamblima i po Europi i duž, znači cijele bivše Jugoslavije, sa kojim je imao definitivno jedan ogroman uspjeh. Još dan danas na nekim događanjima kada se susretnem, znači sa nekim ljudima koji su ga poznavali, uvijek mi netko priže i došapne i ispriča nekakav događaj, znači iz njegovog života. Znači, jedan fenomenalna karijera, jedan veliki život. Još dodatno mogu reći da se moj otac također bavi glazbom. On je profesor glazbe. Evo, sljedeće godine friško ulazi, dakle, u penziju. I također još je i sportski trener, znači doslovno jedna isto svestrana osoba. A stric iz Novog Zelanda, Goran, bivši Ladovac, je također, znači mogu reći, izuzetan muzičar, svira preko 7, ja mislim, instrumenta, vjerojatno sam možda i krivo rekao, čak i više, uglavnom jedna cijela muzička obitelj. I za kraj ono što još mogu kao interesantno reći, mislim, evo, cijeli život sam bio okružen, dakle, sa glazbom, čak i pokojna majka je prekrasno pjevala i pobjedila, ja mislim, 70-ih na jednome festivalu. Tako da, što da kažemo, ukratko. U takvom okruženju bilo je gotovo nemoguće izbjeći glazbu kao svoj životni poziv. Ili je možda ponekada bilo bunta i želje za nečim drugim? Pa točno, upravo onako kao što ste bili rekli, nemoguće izbjeći glazbu kada vam je cijela gotovo obitelj vezana uz muziku. Tako da, ali ja vam vjerujem da to ima veze sa genima, tako da to vam je nekako sve predodređeno od ozgora. Znači, nije bilo nikakvih želja za nečim drugim, samo glazba? Pa bilo je u stvari u mladosti, ali u stvari čak sam imao i jednom periodu sam imao želju biti doktor. Da, ali je stvar u tome da bolje da nisam jer imam malo nespretne ruke, tako da. Kako ste i u kojoj dobi započeli svoj glazbeni put? Pa evo, kao mali često smo, moj otac i ja preko ljeta znali otići u Makedoniju i tamo, znači u njegovoj kući, odnosno u kući od pokojne bake, je bio Petrov klavir, jedan prekrasan sobni klavir i tata me još kao maloga, dakle, učio svirati. Mama je, kao što sam rekao, i pjevala i nekako su onda njih dvoje odlučili kao pa mogli bismo ga upisati u glazbenu. Ja sam prvobitno htio svirati violinu, ali tata je rekao ne, on mora kao svirati klavir, što je na kraju i dobra odluka jer smatram da je violina, naravno svaki instrument je težak, ali violina je posebno stvarno jedan zahtjevan i tu je krenuo moj muzički put. Imao sam razne profesore, kroz život sam svirao, znači uz klavir koja je moja prva ljubav, dakle i kontrabas. I ono možda što bi bilo jako zanimljivo vašim gledateljima reći, jer je vezano je uz djeda, moj djed je vodio svoje vremeno makedonsko društvo sa kojim je, znači, i tata isto također bio tamo, gostovali su svuda, znači, do folklornih smotra i ostalo, i uglavnom ja sam tamo svirao izvorni makedonski instrument koji vam se zove tapan. To vam je udaraljkaški instrument koji je u stvari napravljen od
ja mislim ovče kože. Da, jako onako zanimljiv i rijetko ko to svira, uglavnom moj otac me naučio to svirati, tako da nisam bio isključivo cijeli život samo kroz, znači, edukaciju klasičar, nego sam, znači, bio tada već upoznati sa folklornom glazbom. Jako mi se svidjela makedonska folklorna glazba, koja smatram da je nepresušna, pa i uključujući naravno i hrvatska. Tako da nekako mislim da sam se u tom nekakvom putu susreo sa raznim smjerovima, a posebno moram naglasiti da sam volio i opere i balete još dan danas, i od tud je između ostalog ljubav prema scenskoj, odnosno kazališnoj umjetnosti. Eto, A je li ostala još mrvica za makedonsku? Što za makedonsku? Za ljubav prema makedonskoj glazbi. Pa gledajte, makedonska glazba je naprosto, kada su vam, kada je tata Makedonac, deda Makedonac, nauče vas normalno od djetinjstva da i slušate i poštujete makedonsku glazbu. Ja svaku vrstu glazbe poštujem, međutim makedonska je jako karakteristična i dosta, mnogi će vaši gledatelji znati, teška radi ritma i svega, i jako je bilo izazovno i dobro za moju edukaciju da naučim te i teške ritmove. A i sami znate, evo recimo ja kao voditelj, to ćete malo kasnije ću dodatno pojasniti, znači društava i folklornih, znači društava, nažalost u današnje vrijeme gubimo folklor kao folklor, ima sve manje mladih ljudi koji imaju interes prema, znači, takvoj vrsti, i nažalost, evo ja se bojim, nadam se da neće biti tako, da kroz 50-100 godina možda i folklor lagano počinje izumirati, tako da ovim putem sve ljude pozivam koji se žele baviti folklorom, pogotovo kolege muzičare, obavezno, to je jedno prekrasno zanimanje, folklor ne smije izumrijeti. Jel? Prateći vaš život i vaše umjetničko stvaranje, moramo priznati kako ste osoba ogromne stvaralačke energije, nemjerna neiscrpnog kreativnog duha. Kod vas ne možemo reći kako se bojite nečega novoga, već nasuprot, vi uvijek tražite nove izazove. Kako u svijetu glazbe, ali isto tako i šire, u raznolikim poljima umjetnosti. Gluma, scenarij u kratkometražnim filmovima, montaža, šminka, filmska glazba. Uz nauke sviranje različitih instrumenata, vrlo brzo ste se upustili u svijet skladanja. Pa gledajte, vrlo u stvari, ono što bih mogao reći, znači čovjek u današnje vrijeme se mora baviti više, znači mora je naprosto imati više zanimanja, pogotovo u umjetnosti koja je dosta onako široka. Mene već i u djetinjstvu, znači, počelo interesirati taj svijet filma. Recimo, kao mali, jedna zanimljiva stvar, dosta sam i slikao, tudi je i ljubav prema šminkanju, uvijek je na setu trebalo pomoći nekoga, uskoči Tako da, naprosto morate se snaći u današnje vrijeme sve raditi kao umjetnik, jer kako ćemo drugačije opstati. A što se tiče moje najveće ljubavi, odnosno moje stvarno profesije skladanja, pa gledajte, još i u srednjoj školi taman sam počeo pisati nekakve pjesme. Ja sam si onako u jednom trenutku mislio, pa dobro, jel bi to doista mogao biti moj put, počeo sam izučavati, kažem, i opere, balete, harmonije, orkestracije od klasičnih skladatelja. I onako u stvari nekako mogu reći da odmah sam shvatio da bi možda u tom smjeru trebao ići. Tako da, kod mene je fascinantno to što nisam nikada podijeljen na jedan žanr glazbe. Recimo, zato sam se možda i bacio na musicale u osnovu, i zato što oni su sastavljeni od više stilova glazbe. Tako da u mojoj muzici ćete uvijek čuti i klasičnu glazbu, rock glazbu, recimo jazz glazbu, pop glazbu, recimo, koju jako volim. Tako da, u stvari, to je jedan veliki, kako bi se reklo, čušpajs. Aleksandre, kada su se javno počele izvoditi vaše kompozicije? Dakle, davne 2008. godine, u stvari, nastupao sam na jednoj promociji knjiga. U stvari, taj jedan pjesnik stari, koji je bio jako dobar prijatelj sa mojom obitelji, je tražio da nešto ja od svoje kompozicije čuje da ja skladam, da izvedem.
i tamo je premjerno izvedena moja kompozicija Balerina u poštu, to je kompozicija za klavir i u intermezzu između programa i uglavnom ljudima se to jako bilo svidjelo. 2009. znači nastupio sam sa svojim kompozicijama na Bijenalima Zagrebačkim, to mi je inače jako bitan festival, sa članovima Rock Akademije. Oni su dakle izvodili moju uvertiru Gospodin Kiša i pjesmu Ljubav to smo mi. A onda recimo ono što je interesantno, prvi ajmo reći konkretni malo onako nastup je definitivno bio na Splitskom festivalu moje kompozicije 2011. u izvođenju jednog slovenskog mladog benda All for Play. I od 2012. mislim godine pa i sve do sada je moja suradnja za pop glazbu općenito mojoj dragoj prijateljici i pjevačici Ilijani Jerković, te smo na dosta festivala dobili nekoliko nagrada za i nastupe kompozicije, čak i jedan Grand Prix. Tako da, u stvari, to su bili nekakvi počeci, pa evo i do danas, uz filmsku glazbu, dakle i musicale, sam nastavio raditi. Jako bogati opus, a mislim da ste jako mladi. I mislim da sam preskočio još dosta stvari, ali evo, hvala vam puno. Evo malo još, ajde da ti preskočim, malo si još popio. Ne, pa ne mogu više. Tri, četiri, sad. To. Kažite ponešto našim gledateljima o mjuziklu, toj zaista zahtjevnoj glazbenoj formi. Pa evo, što bi mogao reći o mjuziklima, većina ljudi zna da je to glazbeno-scensko djelo u kojem se pjeva i pleše nekada čak isto, različitih glazbenih formi unutra ima. A najčešće, kažem, sam proces skladanja je kod svakoga individualan. Neki imaju libretiste, recimo, sa kojima surađuju, znači ono, napišu nekakav ovaj predložak i scenarij, te se onda naknadno radi glazba. Imao sam ih ja isto kroz prošlost, ali u osnovi sada, u ovome periodu, sam radim te priče. I naravno imam pomoć još od dodatno, mislim, stvarno divne ekipe i filmske i glazbene. I tako nekako u stvari krenem sa jednim leitmotivom da nađem nekakvu glazbenu temu koja bi najbolje opisivala likove. Jer u stvari što mi je u mjuziklu najbitnije? Najvažnija je priča, kao i u svemu. Muzika, ne biste vjerovali, nije toliko presudna. Muzika može biti stvarno ispričana na tisuće načina, ali ako je loša priča, sigurno neće funkcionirati. Tako da onda počnem pisati lagane teme za likove i na kraju se spoji ta jedna forma, kasnije ide i orkestracija i na kraju izvođenje. To vam je to bilo. Doznali smo kako od 2015. godine uspješno vodite nekoliko novozagrebačkih pjevačkih zborova, a odnedavno ste prešli granicu Novog Zagreba i evo nas u gradu Velika Gorica. U gostima ženskom pjevačkom zboru Vis Danice. Dakle, to je stvarno jedno divno iskustvo. Od 2015. godine vodim doista nekoliko novozagrebačkih zborova. To je za mene bilo skroz nekako novo iskustvo, ali evo, uspio sam se izgraditi u tom smjeru. Ti zborovi su imali puno uspješnica sa mnom, godinama sam ih vodio, jednu prekrasnu suradnju, razni nastupi od adventa na trgu do, recimo, nastupi po domovima, pa recimo, ne znam, Lisinski. Tako da uvijek sam njegovao više glasje, nastojao sam kod zborova, znači iz njih nekako izvući njihov maksimum i smatram da sam to i uspio i da sam nekim i drugim također voditeljima ostavio jedan lijepi divan teren i ovim putem ih pozdravljam i želim svu sreću u daljnjoj budućnosti.
A sada trenutno evo vodim Viz Danice, koji su prekrasni pjevački ženski zbor sa kojima evo imamo jednu lijepu suradnju već 2 godine nakon što im je umrla njihova originalna voditeljica Sandra Kulijer, inače naša hrvatska glazbenica i pjevačica iz ansambla Komedija. Iznova vam, vaš neposlušni talent i ogromna kreativna energija nije dala mira i kako saznajemo iz naših izvora, upustili ste se u stvaranje novog muzikla pod nazivom Teško je biti penzioner. I to sa članicama pjevačkog zbora Viz Danice. Točno, znači prošle godine kada smo završili naš godišnji koncert, ja sam došao članicama i rekao sam zašto bi uvijek bilo isto. Zašto ne bismo nešto drugačije napravili, malo za promjenu, uvijek zborovi nastupaju sa dakle, istim repertoarom i zašto ne bi nešto originalno napravili. I izvorno sam im bio ponudio 2 djela, znači jednu pastoralu sa zagorskim napjevom, to je kao zborsko djelo, i drugo musical. I oni su objeručno rekle, ma idemo, musical. I stvarno upustile su se u ogromnu avanturu, evo već godinu dana pripremamo, tako da sada ćemo se odvesti na probu, pa ćemo malo više one reći o tome. Hoćemo li krenuti? Ajmo! A kako bi bilo na probama? Ma predivno i svaki put je interesantno, ali ima jedna anegdota. Dakle, mi smo uglavnom pjevale, ne prije nego što smo upoznali Aleksa, mi smo pjevale zabavne, starogradske, popularne pjesme i na jedan put dođe nam jedan mladi voditelj i kaže od danas Čajkovski. Oh, mi smo sve ostale u čudu i kaj sad? I to na ruskom, možete zamisliti, mi smo na kraju počele na ruskom pjevati. To je bilo fakat nešto interesantno, ali smo mu ovak prvo face radili, pa kak si on to misli da bomo mi to izveli na kraju? Izveli smo to i bilo je fantastično. Evo, to je jedna sitnica u početcima našim, znači sa našim Aleksom. Da. Svijet bez čarolije, svaku želju koju ti zaželiš, čarolija će se ostvariti. Samo oči zaklopi, zvijezde sve će zasjati, cijeli svijet će tvoj se promijeniti. Osamljena i tužna sva, više nikad nećeš biti, suze svoje možeš skriti, zaboraviti. Novi će dan biti ko san, ostvarit ćeš svoje snove, neko vidi sve to gore, samo želju zaželi. Svijet bez čarolije, tako tužan pun melankolije, tako tmuran, tako siv, hladan, niti malo živ, to bi bio svijet bez čarolije. O, sam jedan i tužna sva, više nikad nećeš biti, suze svoje možeš skriti, samo više nikad nećeš biti sakrit u duš, bolje bio svijet bez čarolije.
ste vi neku anegdotica ovih proba? Zapravo, anegdote imaju moje cure s menom, svaki dan. Jer zaboravim, pa onda mi moraju reći daj sad odi sim, daj sad odi tam. Onda je mene sram ko u pučkoj školi, onda se trudim jako, ali nam je divno. A naravno, naš šef je, ja mislim da jedva zdura nekad s nama, jer tak spetljamo. Ali veliki voljare, velika ljubav za tu stvar, entuzijazam, apsolutno. Tu bismo pohvalili baš. Oh, sad se bomo uobrazili. Hvala. Drage Aleksandre, htjeli bi vas pohvaliti. Naime, ovo je civilizacija mladosti, gotovo nitko ne želi ostarjeti. Nitko posebno kod nas ne želi koristiti mudrost i iskustva što ih pružaju iskusne godine. Evo, i COVID-19 je usmjeren prema starijoj populaciji. Nas zaista raduje vaš musical koji će obradovati mnoge, ne samo penzionere, već i šire, i ponijeti poruku kako je život lijep bez obzira na životnu dob i godine. Točno, u stvari to je i poruka musicala, upravo ovo što ste rekli. A ovo što ste rekli za mudrost, ja smatram da se najviše može naučiti od zrelijih ljudi, tako ja sam učim još dan danas i nadam se da ću jednoga dana moći ja to znanje prenijeti. A što se tiče ovih izazovnih vremena u kojima živimo, a trebamo ostati pozitivni i biti sretni i živjeti iz dana u dan maksimalno i najbolje što možemo. I ne zaboraviti pozitivnost. Zasigurno, nakon ovog radnog razdoblja slijedi odmor, ali ja ću vas ipak upitati kakvi su planovi za bližu, ali i za daljnu budućnost. Pa gledajte, umjetnost je takva da vas naprosto uvijek tjera u nešto nepoznato. Tako i mene. Svaki dan se probudim i uvijek mi nekakva nova ideja padne na pamet. Tako da uvijek je, idemo iz dana u dan. Ali ono što znam za sljedeću godinu, evo, nastojat ću postaviti i musicali u Zagrebu. Imam još nekoliko novih projekata koje radim. Između ostalog sa gitaristom Miroslavom Radovićem radimo klasični album koji će se zvati Renesansa. I tako da, evo, tako su neki planovi za budućnost. Pa ćemo vidjeti. Zahvaljujem vam na ovom ugodnom razgovoru i želim puno uspjeha u ovom musicalu, ali i u novim pothvatima. Hvala vama što ste ugostili moj zbor i mene.